Jutro su 7 sati djelatnici srednje škole Fra Martin Nedić stupili su u štrajk zbog neispunjavanja zahtjeva koje su članovi sindikata predstavili u odluci o organiziranju štrajka upozorenja od 1. lipnja u Posavskom kantonu. Učionice srednje škole Fra Martina Nedića od jutro su prazne zbog odluke o stupanju u štrajk koju je donio samostalni sindikat srednjeg obrazovanja i odgoja Županije Posavske. Djelatnici će u školi boraviti od 7 do 13 sati. Međutim, moram reći da nisam za štrajk posebno u ovom periodu koji nam je vrlo težak, zato zbog prostora i zato što ćemo jako teško nadoknaditi nastavu. Samostalni sindikat srednjeg obrazovanja i odgoja je obavijestio vladu i Ministarstvo prosvjete, kulture i sporta Županije Posavske da odmah pokrenu rad mirovnog vijeća radi prevazilaženja spora. Njihov zahtjev je da se korigiraju plaće prosvjetnih djelatnika, da su oni na dnu, što je istina i što ja dakle potpisuje da mi nismo u mogućnosti ne samo njima nego svim proračunskim korisnicima i policiji pa i evo uposlenicima vlade Županije Posavske, državnim službenicima i namještenicima mijenjati plaću zbog prisutnosti MMF-a na prostoru Bosne i Hercegovine. Iz Saveza samostalnih sindikata poručuju da se već dugo čeka na potpisivanje aneksa kolektivnog ugovora kojim se definiraju uvjeti određivanja osnovice za prosvjetne djelatnike. Štrajk se nastavlja.